Sada, kao što smo i najavili u drugom dijelu večeri, ponovo ćemo čuti i domaćine ove treće smotre Horova Gradačac 2023. članice Udruženje žena Gradačca. U drugom dijelu večerašnjeg programa, vokalno-instrumentalni sastav Grad Art predstavit će se sa dvije kompozicije. I to onom naslovnom večerašnjeg koncerta i smotre, pjevat ćemo Šta nam srce zna, u aranžmanu Abde Beširovića, a gitare su suadistići Nihada Vričević. A potom i tamburaši Tiho Svirajte u aranžmanu Abde Beširovića, solista je Vedat Subašić, gitare suadistići Nihada Avdičević. Yeah.